Kadeti Cibone postali su prvaci Hrvatske. Pred punim auditorijem klub je tako zahvalio cijeloj ekipi i stručnom vodstvu na velikom uspjehu. Lijepa budućnost Cibone nagrađena je velikim pljeskom u dvorani. Mi smo izdvojili jednoga da nam ispriča malo više o tom sastavu. Je li bio težak put do finala? Pa iskreno, bili smo favoriti, to smo opravdali. Bilo je teško, uvijek je teško na Final Fouru, ali imali smo jaku ekipu, imamo Marka koji već igra za seniore i bilo je teško, ali uspjeli smo opravdati ulogu favorita. Ovo je primjer da se u Ciboninoj omladinskoj školi dobro radi. Da li te možda vrbuju iz juniorske selekcije? Pa igrao sam za juniore i nastavit ću sigurno igrati. Dobro radimo, dobra ekipa, dobri treneri, sve odlično i jako smo zadovoljni ovim uspjehom. Da li se nadaš da ćeš jednog dana igrati ovako u finale? Pa nadam se i vjerujem i jedva čekam stvarno, jer atmosfera je savršena i sigurno je prelijep ugođaj igrati u ovakvoj dvorani punoj. Imaš nekog posebnog uzora? Pa imam više uzora, traženo od hrvatskih naravno, Kukoč možda, Magic Johnson od stranih, evo, to je to.